Projekt Zdrave veze usmjeren je na ključni problem nedostatka sadržaja iz domene cjelovite seksualne edukacije u kurikulumima škola. Projekt je usmjeren na problem nedostatka sadržaja iz domene cjelovite seksualne edukacije, neprepoznavanja važnosti istoga od strane relevantnih dionika, ali i na stigmu oko cjelovite seksualne edukacije. Njegov glavni cilj je potaknuti uvođenje seksualne edukacije u osnovne i srednje škole u Hrvatskoj. Prvi korak projekta je sveobuhvatno istraživanje, kojim zapravo želimo upitati sve one dionike i dionice koji će biti uključeni u samu cjelovitu seksualnu edukaciju, a to su prije svega predstavnici i predstavnice nastavnog osoblja, isto tako to su učenici i učenice i na kraju naravno tu su i roditelji kao važni akteri i važni saveznici ili ponekad i prepreke na putu ka cjelovitoj seksualnoj edukaciji. Istraživanje obuhvaća analizu postojećeg stanja, upitnike za nastavnike, razgovore sa učenicima i roditeljima. Prvo krećemo od analize kurikula škola osnovnih i srednjih iz Primorsko-goranske županije, Varaždinske županije, isto tako i Sisačko-moslavačke županije koja je suradnik u ovom projektu. Nakon toga krećemo na ispitivanje potreba i mišljenja samih nastavnika i nastavnica. Zatim krećemo sa razgovorima i to razgovorima sa učenicima i učenicama. Analize i rezultati istraživanja bit će predstavljeni iduće jeseni. Partner na projektu je grad Rijeka koji 2024. godine planira uvođenje zdravstvenog odgoja u školama. Jedan od jako, jako važnih koraka u tom procesu je dobra priprema. Upravo je ovaj projekt sa svojim aktivnostima detaljne i sveobuhvatne analize stanja i potreba ono što je nama važno i svakako vjerujemo da će ovaj projekt jako, jako značajno pridonijeti kvaliteti našeg budućeg zdravstvenog odgoja i obrazovanja. Projekt Zdrave veze dobio je 90.000 eura financijske potpore Islanda, Lihtenštajna i Norveške.